Ovo je sprava Crazy Queen u kojoj sam se zaljubila na prvi pogled. Proizvođač joj je Kingbox. Inače je jedina sprava za koju osobno znam na tržištu, a na kojoj se može u isto vrijeme raditi ležeći leg curl i leg extension. Dakle, upravo se nalazimo u Mariboru, na adresi na Poljanah 18 i idem gore u fitness Clever Fit, pa ćemo vidjeti što će mi reći. Inače, sprava mi treba za osobne potrebe zato što opremam svoju kućnu teretanu. Inače, u Hrvatskoj postoji samo jedna takva sprava i to u Splitu. Kupila ju je privatna osoba i proizvođač mi nije želio otkriti njezin identitet. Tako da sam se morala uputiti u najbližu teretanu, a ona je bila u Mariboru i to upravo ova teretana, da ju isprobam i pogledam vrijedi li toliko novca. Osjećala sam se otprilike kao da upoznajem svoju novu najbolju prijateljicu, no kad sam je vidjela uživo, činila mi se prilično manja nego na slikama. Svejedno bila sam iznimno uzbuđena. No kad sam počela vježbati na njoj, činilo mi se da je prilično rasklimana, da neki dijelovi nisu posloženi kako treba. Na ležećem leg curl čak su i padali neki dijelovi dok sam vježbala. Ljudi, sprava je katastrofa. Totalno mi je drago da ju nisam kupila i da sam došla u Sloveniju samo pogledati ovo, jer ovo ne vrijedi 2500 eura. Možda se radi o nekom prototipu koji još uvijek nije razrađen kako treba, no ako proizvođač zaista ima bolji model, nek mi se javi.